Drage naše i dragi naši, evo nas na početku još jedne putopisne reportaže, to smo mi, današnja destinacija Ivanovac. Naime, muška pjevačka skupina Baje iz Ivanovca slave svojih 10 godina rada, stoga uživajmo u njihovoj pjesmi i njihovom veselju. Uživajte! Poštovane gledateljice i poštovani gledatelji, rekli smo na samom početku naše putopisne reportaže, to smo mi, da se nalazimo u Ivanovcu povodom 10 godina muške pjevačke skupine Baje. Naši dragi prijatelji iz Ivanovca slave 10 godina rada. S nama je i velečasni Andrija Vrbanić, koji je također član muške pjevačke skupine. Pa evo, velečasni, lijep pozdrav i hvala što ste nas ovako lijepo ugostili kao i svaki puta do sada u Ivanovcu. Dobro nam došli i hvala lijepo što ste evo nam opriličili da mi kažemo nešto o sebi nakon 10 godina našeg rada, koji je, mogu nam reći, bio vrlo ovako plodonosan. U ovih 10 godina smo puno radili. Malo smo bili zakočeni kao i svi od korone, nismo se predavali. I u tih 10 godina, pa teško je izbrojati koliko nastupa, koliko gostovanja, koliko lijepih susreta, koliko druženja, pjevanja. Dakle, bilo je svega na pretek i to je ono što nas jednostavno diže i ne dozvoljava da potonemo, da se ugasimo, da nas nema, što bi možda bilo koji puta i najlakše. Ali evo, u 10 godina mi se i sami čudimo da je to već tako brzo prošlo, a prošlo je.
Evo i upravo je to povod naše reportaže danas. Puno puta ste bili naši gosti na Osječkoj televiziji, evo ovoga puta smo mi došli snimiti vas, pa možemo slobodno reći evo i najaviti vaš koncert koji ćete održati ovdje u Ivanovcu i evo ovim putem pozivamo i naravno naše drage gledatelje na taj koncert. Gdje će se održati, kada će se održati, gdje vas evo možemo doći vidjeti? Točno, evo, da bismo upotpunili našu godišnjicu, naših 10 godina, mi upriličit ćemo koncert koji će biti 27. ovog mjeseca. Nedjelja je to, poslije podne u 5 sati u našoj župnoj crkvi Svete Rozalije Djevice u Ivanovcu, uz naše goste jedno 5 ili 6 pjevačkih skupina, što muških, što ženskih. I evo želimo, ide nam, to je ujedno i početak adventskog vremena do Šašća, pa smo onda i tako rasporedili. I te pjesme, svakako ćemo jednu gospinu, jer Gospa je nezaobilazna i u našem kršćanskom vjerničkom životu, a onda jednu za došašće i podne opet druženje, zajedničko pjevanje u našem domu i evo to će biti, to će potrajati onda i malo duže. Da, treba i svakako na jedan pravi, lijep, svećan način obilježiti ovih 10 godina. Kroz ovih 10 godina puno članova je prošlo kroz vašu pjevačku skupinu Baje, pa evo tko su sve članovi koji danas čine, su li to sve ljudi iz Ivanovca ili evo imate sigurno članova možda i iz drugih mjesta ovdje lokalne zajednice? Da, da, to su, većina smo Ivanovčani, dva člana, otac i sin su iz Osijeka, ali je otac naš Set Ivanovački, tako da ga računamo Ivanovčanom. I imamo tri člana iz Antunovca. Dosta je prošlo članova, neki su se već i umorili i tako. Imamo i dva pokojna, dakle imamo našeg Stjepana Bezjaka Baču i našeg Danijela, vrsnog i pjevača i tamburaša, koji je već tri godine nisu s nama. Da, evo, kroz ovih 10 godina otpjevali ste mnogo tradicijskih pjesama, pjesme koje su ostale od naših starih, koje su evo prenesene sa koljena na koljeno. Jeste li nešto radili svojih autorskih pjesama ili ste se uvijek samo bazirali na ove neke stare tradicijske pjesme, iako evo koliko smo čuli od vas da ćete otpjevati nešto i crkvenih pjesama, tako da vjerujem da je širok opus pjesama koje izvodite. Dakle, bez crkvenih pjesama koje mi izvodimo, mi danas imamo na našem popisu, na našem repertuaru, gdje uvijek možemo sa svakom pjesmom nastupiti, uz jasno malu probu, više od 100 pjesama. Većina su to tradicijske pjesme, većinu izvodimo a kapela. U novije vrijeme ima pjesama koje su autorske, koje izvodimo, imamo tamburaše, pa s njima. I imamo dakle, u pripremi nekoliko naših pjesama koje pripremamo, a imamo jednu predivnu pjesmu koju smo, dakle naša pjesma, isto i uglavnom pjevamo a kapela ili u kombinaciji s tamburašima. To smo otpjevali i na 100 pjevača već drugi puta i to je pjesma koja je jako dobro prihvaćena. Naš Mata, naš počimatelj je i napravio tu pjesmu i prekrasno zvuči, dakle moram se pozvati na bečarine, moram se pozvati na mnoge druge od kojih smo mi učili pjevati i uvijek smo voljeli pjevati s boljima od sebe, jer onda se nešto i nauči. Ali kad su čuli tu pjesmu, onda su ostali zadivljeni, rekli su to je nešto što nosi i doista nosi. To čovjeka diže, to hvata za srce, u dušu ulazi. Da, evo veličasno spomenuli ste zaista par pjevačkih skupina, pa mogu reći slobodno da kroz sve ove godine rada svi ste nekako prerasli u stvarno jako dobre prijatelji, družite se i na kraju krajeva tu je i proizišla, mogu reći, iz tih druženja ova vaša poznata manifestacija 100 pjevača gdje se stvarno evo okupi nekad i više od 100 pjevača na jednom mjestu. Da, ove godine nas je bilo 107. Jer što bih rekao, naš lac ne marim, uvijek je bolje više nego manje. I kroz ovo naše pjevanje, dakle, obišli smo veliki dio naše Slavonije, uglavnom sve naše županije. Bili smo i dalje i u Zagrebu, bili smo u Podravini, bili smo gdje god nas pozovu, rado se odazovemo. Nekoliko navrata smo bili gosti u Bačkom Unoštoru, u Bačkom Beregu ili Bregu. I ljudi nas vole i pozvati, samo evo, mi moramo malo se nekad zakočiti zbog vremena, to su... Većina nas još uvijek radi, pa onda to nije tako jednostavno. Upoznali smo puno skupina, i muških, i ženskih, i mješovitih, i sa svima održavamo kontakte. I kako je sada ovo jesen, pa vidim, malo pratim po YouTube-u, na Facebooku i svakdje,
dosta tih manifestacija se održava, ali smo imali puno njih koji su bili zainteresirani, međutim želim ovo obilježiti malo skromnije, malo i zbog zimskih razloga i zbog puno toga. Ali onda na ljeto se opet nadam onom broju 100, možda i više od 100 pjevača na zajedničkoj pozornici na našoj manifestaciji Tebi pivam Slavonije uzorita. Bravo. I evo, pred sam kraj razgovora spomenit ću i vaš župni zbor koji također djeluje ovdje u Ivanovcu. Evo, stvarno imali smo priliku da ih možemo čuti, pa ćemo evo i osim vaših pjesama čuti jednu pjesmu njihovoj izvedbi. Pa evo, mogu reći stvarno da se evo u vašoj maloj mjesnoj zajednici evo ljudi stvarno jako lijepo okupljaju. Da, to je istina. Evo, ovaj naš zbor djeluje već niz godina. Naš Orguljaš, koji je inače ravnatelj škole u osnovnoj školi u Antunovcu, on svira zadnjih 27-28 godina. Kao dečić, kao dijete je počeo svirati i profilirao se doista u jednog glazbenika. Sad imamo i orgulje, prave orgulje, dakle na koru, koje su prije 3 godine i postavljene. Uz ovaj zbor, veliki crkveni zbor Svete Rozalije, imamo zbor mladih. Okuplja se jedno 20-24 od djevojaka. Imamo 3 mala dječja zbora u Ernestinovu, u Antunovcu i u Ivanovcu. I evo, imamo osobe koje su zadržane, koje to vode onako s dušom i srcem, i svake nedjelje se uglavnom izmjenjuju kod svetih misa. Jednom pjeva veliki zbor, pa dječji zbor, pa zbor mladih. Onda imamo kombinacije, recimo zbor mladih i djeca zajedno. Za Božić i na velike blagdane pjevaju svi, dakle veliki zbor, zborovi djevojaka i dječji zbor. Tako da to bude doista prekrasno, uz pratnju i tambura, i onda kombiniramo tambure i orgulje i vidjeli smo da to ide, da to se slaže jako dobro. Hvala puno, velečasni Andrejo, zahvaljujem se i vama na pozivu i cijeloj vašoj muškoj pjevačkoj skupini Bajz Ivanovca što ste nas pozvali evo da na ovaj način obilježimo 10 godina rada nama. Preostaje evo da pozovemo još jedan put gledatelje da se pridruže, da dođu ovdje na vašu 10. obljetnicu 27. studenog ovdje u Ivanovac. Hvala vam puno i evo još ako smo nešto zaboravili reći za kraj. Zaboravili smo reći i hvala vama što ste se odazvali, što ste došli, i sljedeći puta ćemo se vidjeti. Ja se nadam, barem kako je Lac rekao, da bi nas volio vidjeti ponovo u studiju, a mi ne bježimo od toga. Evo, poziv stoji svakako, pa evo, bit će još prilike za druženje. Hvala vam puno.
uživamo danas ovdje u Ivanovcu uz prekrasne pjesme, uz veselje naših dragih baja iz Ivanovca, ali uživamo i prekrasnim mirisima i okusima ovdje koje su oni za nas pripremili, barem da se preko kamere to može osjetiti, ali zato se može vidjeti. Pa evo, baje su od uvijek bili pravi majstori ne samo pjevanja, nego evo i ovi naši pravi gastronomskih delicija. Pa evo, s nama su Mata, koji je glavni, hajde recimo, majstor. Njega sam prvog zatekao kad sam došao ovdje za ovim položajem, pa da, kraj vatre, pa evo, nekako već zimski mjeseci su došli i uvijek se lijepo bilo ugrijati uz vatru i odmah nešto, što se kaže, natač na ražanj i ispeć. O, pa kako nije, kako, pogotovo mi, eto, na selu živimo, pa imamo naše domaće i kako ne, to je, uf. A svi volimo i pojest. Mm-hmm. I po tom smo poznati. I po tome, pa ko bi rekao da ne vidi se uopće po vama, čovjek kad bi vas vidio ne bi to nikad rekao. Ima nas koji se ne stidimo. Da. Dobro, Antun je jedan od starijih, on možda zna još prije kako se to nekad radilo. Pa evo, Antune, i sad je došlo nekako i kalendarski vrijeme kolinja, kako je to nekad bilo kod vas u mladosti? Sigurno ste evo i sve ovo prenijeli na ove možda i mlađe članove baja. Joj, mi nismo prije mogli ni iščekati da se to ispeče, nek smo onak polu vruće, jeli, samo zalili sa dobrim vinom i to nema nikad. Ja, ima i naša jedna pjesma koja kaže: morale bi žene znati, moja žena i mati, ko rakiju pravu pije, taj bolestan nikad nije. Tako je, da, mislim da je i rakijica i vino, da, pa i ovo meso sigurno, ali u umjerenim količinama, da je sigurno lijek za dušu. Pa evo, Mata, šta da ti kažem, uživamo večeras stvarno ovdje danas u Ivanovcu. Sigurno svako vaše druženje izgleda otprilike nekako ovako. Pa otprilike ovako bude neko da nema ni ništa. Bude, pa da, pa je. Mora se pa i to. Bude kad krize, da, ono, najgore je pred klanje sad, jel? Ovo su još zadnje zalihe, jel? Sad, evo, od iduće subote kreće. Onda ćete biti puni. Da, lakše je i pjevat, slanina je masna, on fino na kvasi, podmaže grlo, ne možeš pjevat na kelju i... Je, ja sam siguran da vi jako dobro pjevate i to su se uvjerili naši dragi gledatelji. Pa evo, ja predlažem onda da nešto malo dalje i zapjevamo, a vi dragi gledatelji uživajte u našoj putopisnoj reportaži. Da! Yeah.
Dragi gledatelji, na ovaj način obilježili smo 10 godina djelovanja muške pjevačke skupine Baje iz Ivanovca. A vas pozivamo da i dalje budete uz program Osječke televizije. Lijep pozdrav!